Führera. Prigodom svog posjeta istočnom bojištu, gdje se udružena Europa složnim silama bori za spas svoje uljudbe i poretka, poglavnik je posjetio Führera velikog njemačkog rajha Adolfa Hitlera u njegovom glavnom stanu. Njemački ministar vanjskih poslova von Ribbentrop dočekuje poglavnika i njegovu pratnju u kojoj se nalaze poslanik von Kaše, general Gleise Horstenau, general Perčević, pukovnik Francetić i drugi. Susret dvaju velikih muževa nove Europe.